Osnovna škola Ljudevit Gaj u Krapini dobila je učionicu na otvorenom, što se u ovo pandemijsko vrijeme pokazuje vrlo potrebnim. Učionica je nastala u suradnji grada, Hrvatskih šuma i pojedinih tvrtki. Ovih dana smo priveli kraju radove na našoj učionici na otvorenom. Posebno se nam javila potreba za takvim jednim funkcionalnim prostorom u ovom periodu korone, kada smo poticali što više boravak učenika vani na otvorenom, tako da su učitelji organizirali nerijetko nastavu u školskom dvorištu, a ovaj funkcionalni prostor učionice sa stolovima i klupama zasigurno će nam puno značiti. Ono što valja istaknuti je da je ova učionica napravljena u suradnji sa djelatnicima Krakoma koji su nam pomogli napraviti podlogu. Od Straže plastike smo dobili donaciju ovih drenažnih ploča. Hrvatske šume su nam donirale građu, dakle drvo, a grad Krapina je osigurao izradu, odnosno stolarske radove i izradu klupa i stolova. Tako da evo, ovime smo dobili jedan jako lijepi prostor koji će uz ostale sitnice koje smo radili ove godine činiti jednu lijepu i skladnu cjelinu. Grad Krapina kontinuirano ulaže u predškolski i školski sustav, a gradonačelnik Zoran Gregurović podsjetio je na dosadašnje ulaganja. Dakle, ove godine imamo nekoliko noviteta koji su na ovoj školi napravljeni. Prvenstveno moram istaknuti da je prošle godine 200.000 kuna Ministarstvo kulture osiguralo za zamjenu vanjske stolarije. Ove godine 100.000 kuna za zamjenu unutarnje stolarije. Dakle, uz ona sredstva iz decentraliziranih funkcija, evo polako se privodi se kraju i zamjena stolarije na osnovnoj školi. Osim toga, evo, uslijed potresa koji se dogodio, došlo je do puknuća na određenim dijelovima dvorane, tako da je sad sanirana i dvorana. Osnovna škola Ljudevit Gaj uključila se i u brojne projekte, poput postavljanja kućice za knjige i pretvaranje neiskorištenog dijela dvorišta u vrt pun bilja.